Pa dobro, šta je ovo, ovi neki političari tu, gdje ovo neki požari, potresima, nema ničega dobroga već na svijetu. Oh, pa mora biti nešto što mogu učiniti. Volonterski radovi. E pa, ovaj program Mjesto pod suncem izgleda zanimljiv. Pa idem ja vidjet o čemu se to radi, pa možda mi se svidi. Ej, David! Dobar dan! David. Drago mi, ja sam Sandra, tu je radionica za volontere, malo si zakasnio, ali možeš ući. Hvala vam. Dragi volonteri, danas nam se ovdje pridružila nova osoba, David, koji je odlučio sudjelovati u našem programu Moje mjesto pod suncem. To je program koji, kao što znate, je osmišljen kako bi se omogućilo djeci lošijeg imovinskog statusa da sudjeluju u razno raznim aktivnostima, besplatnim instrukcijama, aktivnostima slobodnog vremena. Bilo mi je zadovoljno da na početku radim jedan sat, ali sam se odlučio na više sati tjedno raditi s obzirom na to da učenici imaju probleme u učenju, ali učenici moraju i kući raditi kako bi postigli željeni uspjeh. Predložila sam udruzi posjet astronomskom centru i izlet Jadrolinijinim brodom do Cresa i zajedno smo uspjeli to ostvariti. I wanted to make the children's life richer with all the stories from all the countries I have lived in. So in consultation with the managers, I organized a workshop called Road to the World, Put oko sveta. Vidio sam da je problem sa praćenjem uspjeha programa i uspjeha djece, tako da mi je palo na pamet da napravimo neku aplikaciju koja bi sve to upravljala sa tim i pratili pomoću nje. Ja nisam naišla na nikakve probleme od samih početaka, tako da meni za matematiku nije bilo potrebno neke posebne organizacije mijenjati. Kao studentica stomatologije uočila sam da postoji jedna potreba za objašnjenjem djeci o pravilnoj oralnoj higijeni, pa smo u sklopu sa Zavodom za javno zdravstvo organizirali radionicu gdje smo ih malo učili o oralnoj higijeni i dali smo im na kraju četkice i paze za zube. Meni je ovdje super! Pa ja ostajem!